kapaciteta LNG-a i izgradnju plinovodne mreže na relaciji Zlobin-Bosiljevo. Naime, u cilju osiguranja sigurnosti opskrbe plinom Republike Hrvatske, odlučili smo krenuti sa investicijom ukupne vrijednosti od 180 milijuna eura. 25 milijuna eura odnosi se na udvostručenje kapaciteta LNG-a na Krku, a 155 milijuna eura odnosi se na izgradnju plinovoda Zlobin-Bosiljevo. A jako je važno ići u tom smjeru, sve kako bi pozicionirali Hrvatsku kao lidera kada govorimo o novoj energetskoj karti Europe, i to je nešto na čemu ćemo raditi kontinuirano, nešto na čemu govorimo već neko vrijeme i nešto što smo danas odlučili krenuti u tom smjeru, odnosno službeno startati. Prema tome, ta investicija će se financirati dijelom iz europskih novaca, a dijelom iz državnog proračuna, i to je samo jedan dio energetskih investicija koje planiramo napraviti u budućnosti. Želimo u dogledno vrijeme također biti dobavni pravac plina i prema Mađarskoj, ali i prema Bosni i Hercegovini. To su stvari na kojima ćemo u budućnosti intenzivno raditi. Evo,